Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Započinje nedjeljni dnevnik. Vukovarsko-srijemska županija svečano je proslavila svoj 30. rođendan. U Kraljevskom gradu i Iloku brojni uzvanici, izaslanici vlade, sabora, župani, predstavnici znanstvene i vjerske zajednice, vojske i policije, gospodarstvenici i prosvjetni djelatnici te brojni drugi okupili su se na svečanoj sjednici Županijske skupštine. Bila je ovo prilika za nabrojati rezultate i ostvarene projekte od posljednjeg obilježavanja dana županije, no prije svega i podsjetiti da je ova županija podnijela veliku žrtvu u Domovinskom ratu, kojoj se poručeno je cijela Hrvatska za tjedan dana treba pokloniti u tišini i zajedništvu. Govornici su i u ovoj prigodi podsjetili da demografski oporavak treba biti pitanje svih pitanja, jer svi realizirani i planirani projekti neće vrijediti ako nema ljudi. Omeđena rijekama, bogata šumama i plodnim ravnicama, s najstarijim naseljem u Europi, baroknim gradom na Dunavu i kraljevskim na krajnjem istoku, s gradom graničara i prvog nogometa i s najmlađim gradom smještenim na domak Spačvanske šume. To je Vukovarsko-srijemska županija, za svoje stanovnike najljepše mjesto za život. No od ljepote se ne živi, pa su mnogi život u domu kojeg su tu sagradili zamijenili tuđinom. Teška vremena pružaju nove prilike, otvaraju nova vrata i stvaraju nove ljude. O teškim vremenima i novim prilikama nije se propustilo govoriti i u ovoj prigodi kada Vukovarsko-srijemska županija slavi 30. rođendan. Na svečanoj sjednici Skupštine u ovogodišnjem gradu domaćinu Iloku, župan Dekanić ustvrdio je, pokušavamo se odhrvati brojnim problemima. Optimizam nam ulijevaju velika prirodna bogatstva, voda, šuma, zemlja, energenti, vrijedni ljudi. Tek stavljanjem u funkciju svih tih resursa koje posjedujemo možemo riješiti veliki dio problema koji nas opterećuju. A kako sve te resurse staviti u funkciju? Dekanić je nabrojao brojne projekte i izdašne mjere kroz koje županija nastoji podignuti kvalitetu života svojih stanovnika, od ulaganja u školstvo, zdravstvo, gospodarstvo i sva druga područja. U programu poticanja razvoja gospodarstva najizdašnija mjera poticanja je izgradnje i opremanje objekata, nabava alata, stjecanje novih znanja i vještina za mikro i male poduzetnike u protekle dvije godine u iznosu od gotovo 700 000 eura. Tu su i strateški projekti županije iz područja poljoprivrede. Kao što su projekt agrotehnološkog centra u Cerni, čiji planirani završetak je 2024. travanj sa gotovo 4 miliona eura vrijednosti, projekt logističko-distributivnog centra za skladište i preradu jabuka na lokaciji Vinkovci prema Novom selu, za koji je ishođena građevinska dozvola, te za izradu dokumentacije utrošeno 240 000 eura. No svi projekti nemaju smisla ako ih nema tko koristiti. U županiji su, kažu, svjesni tog velikog problema, s nizom mjera pokušavaju popraviti demografsku sliku istoka Hrvatske. One obuhvaćaju financiranje užine u osnovnim školama oko 2700 učenika. Mjesečna pomoć obiteljima sa četvero i više maloljetne djece, 80 obitelji, pomoć mladim obiteljima u kupnji nekretnine, potpuno besplatan prijevoz studenata Hrvatskom željeznicom, na ukupno na godišnjoj razini gotovo 800 000 eura. No problemi u demografiji nastajali su godinama i vjerojatno će dugo trajati i demografski oporavak. Crkva kaže, godinama se nismo odgovorno suočavali s upozorenjima stručnjaka, a i današnji stavovi samo produbljuju probleme. Dominira postmoderna kultura, što dominantna postmoderna kultura, sredstva društvenog priopćavanja i populistička, pomodarska, liberalna politika udruženim snagama proglašavaju brak i obitelj nazadnim konzervativnim ustanovama. Da je demografija pitanje svih pitanja, slaže se i HDZ-ov veteran Vladimir Šeks. To je katastrofa biblijskih razmjera koja se nadvija nad Hrvatskom. Drugo,
ono što svjedočimo svi zadnjih godina opakim podjelama u hrvatskom društvu, u hrvatskom narodu. A opasne podjele prijete razbijanju jedinstva hrvatskog naroda i zajedništva, ustvrdio je Šeks, pozvavši sve da u tišini, dostojanstvu i zajedništvu sudjeluju na predstojećoj koloni sjećanja u Vukovaru. Spominjanje žrtve Vukovara i davanje pijeteta žrtvi Vukovara treba biti lišeno svih mogućih političkih, politikanskih i drugih podmetanja. Na tom tragu i govor ministra obrane. Žrtva Vukovara je ono što taj grad i simbolizira za hrvatski narod. Zaslužuje naše duboko poštovanje, pijetet. Zaslužuje našu zaštitu od bilo kakvih pokušaja da išta osim žrtve Vukovaraca, hrvatskih branitelja, bude u fokusu toga dana. U posljednjih 30 godina stanovnice Vukovarsko-srijemske županije prošli su sve, i okupaciju, i poplave, i migrantsku krizu, i olujna nevremena, a nedaćama nema kraja ni u 2023. godini, kada je mnogima afrička svinjska kuga ugrozila egzistenciju i ne vidio se kraja. Ipak svemu usprkos, iz Iloka su poslane optimistične poruke. Naš čovjek domaći koji je pustio korijen ovdje ne da se lako iščupati i siguran sam da ćemo prebroditi i ovu krizu. U tradicionalno najsvečanijem dijelu sjednice Županijske skupštine u povodu Dana Vukovarsko-srijemske županije dodijeljene su nagrade i priznanja zaslužnim građanima, udrugama, institucijama i pojedincima koji su ostvarili zapažane rezultate u područjima svog djelovanja. Povelju županije dobili su Udruga veterana 5. gardijske brigade Sokolovi, Josip Kordić za humanitarno djelovanje, Damir Sušac za doprinos u području sporta, Petar Šimić nagrađen je za izniman doprinos u unapređenju gospodarstva, a Branko Puhek za postignuća u području kulture. U povodu 80 godina kontinuiranog rada Povelju županije dobio je Vinkovački plivački klub, za humanitarno djelovanje Dobrovoljno vatrogasno društvo Otok, te za očuvanje tradicijske baštine Kut Tomislav Županja. Nagradu županije dobio je demograf Dražan Živić za područje prosvjete Biljana Krnjajić, za očuvanje tradicije Zvonimir Liščić, te za doprinos u promicanju zdravstva i socijalne skrbi Konjički klub Satir. Nagrade za životno djelo dobili su Stjepan Bogutovac za izniman doprinos u području kulture, sporta, očuvanje tradicijske baštine i humanitarnog rada i za izniman doprinos u području sporta Ivan Balaš. A počast županije ove godine dobio je Dražen Švagelj, koji se zahvalio u ime svih nagrađenih. Želja mi je da se mladima omogući vrhunsko obrazovanje i povratak u županiju, te osiguranje egzistencije na temelju njihovog znanja i rada, i to njima i njihovim mladim obiteljima. Uvjeren sam, ako će nas najbolji među njima voditi, da ćemo brzo kao županija doći na mjesto koje po prirodnom ljudskom potencijalu zaslužujemo u Republici Hrvatskoj, a isto tako i u Europskoj uniji, a to znači na samom vrhu. Čestitam vam svima blagdan Svetog Martina i Dan Vukovarsko-srijemske županije. Živjeli! A u nastavku našeg programa, poštovani gledatelji, uobičajeno na kraju jednog tjedna slijedi pregled najvažnijih vijesti.
Udruženje folklornih skupina Hrvatske domaćin je Međunarodnog kongresa CIOFA, odnosno Udruženje organizatora festivala folklora i folklornih priredbi koji se održava u Osijeku i Đakovu u nazočnosti predstavnika iz 150 zemalja. CIOF je osnovan 1970. godine sa sjedištem u Parizu. Djeluje na očuvanju, promociji i širenju tradicijske kulture u svijetu, a kao akreditirani partner UNESCO ima svog stalnog predstavnika u Vijeću za nematerijalnu kulturnu baštinu. Na svečanom koncertu 52. kongresa Hrvatsku će predstaviti članovi Kulturnog centra Gatalinka iz Vinkovaca, a oni su proteklog tjedna ugostili voditelje folklora iz SAD-a, Kolumbije i Slavonije, koji su članovima održali plesne radionice s građom iz svojih zemalja. Mi ćemo se predstaviti s pjesmama, plesovima Vukovarsko-srijemske županije u mojoj koreografiji pod nazivom Kirbaj. Koreografija traje 7 minuta. Nadam se da ćemo opravdati povjerenje koje nam je dao CIOF Hrvatski da mi jedini predstavljamo dječje skupine Hrvatske. Well, we are bringing some... Pokazat ću im plesove koji se plešu u Kolumbiji, odakle ja dolazim. Prije svega da vide folklornu baštinu moje zemlje. No pokazat ću im i da u okviru našeg folklora nije samo ples, već postoje i neke zanimljive i zabavne igre. Gatalinkine goste došao je pozdraviti i zamjenik vinkovačkog gradonačelnika Josip Romić, koji nije krio zadovoljstvo što su članovi ovog centra sudionici i predstavnici Hrvatske na 52. CIOF-u. Gdje imaju priliku isto tako razmijeniti iskustva, upoznati se sa nekim novim idejama i na taj način obogatiti svoju već onako jako bogatu koreografiju. U Vukovaru je danas upriličeno svečano otkrivanje spomen obilježja prvom oborenom zrakoplovu u Domovinskom ratu. Na samom početku bitku za Vukovar 24. kolovoza 1991. godine kod silosa Đerga i dragovoljac Domovinskog rata Luka Andrijanić srušio je prvi zrakoplov agresorske JNA u Domovinskom ratu, te oštetio drugi zrakoplov, a samo dva dana kasnije onesposobio još dva neprijateljska zrakoplova. Nažalost, Luka Andrijanić izgubio je život u obrani Vukovara samo tri dana prije svog 20. rođendana 20. rujna 1991. godine. Luki u čast podignut je ovaj spomenik nedaleko lokacije stvarnog događaja na križanju ulica Kudeljarska i Vinkovačka kao vječni spomen na ovaj povijesni trenutak. Kakav je bio? Pa u majke nema da ne valja djeca. A ja sam nija dvoji imala Anto i Luku. Čim se cura nije mogla povati. Mi smo na selu živi. Tu ako treba u mjest, on će to napraviti. Ručak skuvati, krave napraviti. Sve živo. A ono što on htio urod, on je to napravio, nije pitao nikoga. On je sa svojim dijelom dao nam postreh i nadu da i mi možemo to učiniti. I mi smo to učinili braneći most u Slavonskom Brodu, gdje smo pogodili od 7-6 njihovih aviona. Treba imati hrabrosti, avion koji ide i raketira, stati ispred njega i gađati. Nije to tako jednostavno, lako je sjediti kod kuće i o tome raspravljati i reći pa to može svako. Međutim, u onom trenutku nije to mogao svatko. Hvala Bogu pa smo imali Luku, hvala Bogu pa je uspio to napraviti. Drago mi je da smo uspjeli nakon godina borbe nekako izvojevati pobjedu da se napravi taj spomenik i da se obilježi da je, i da se kaže da je čovjek srušio ta dva aviona. Kome u čast i čast tom herojskom činu koji je napravio smo posvetili ovaj spomenik, osmislili cjelokupnu priču. Kao grad Vukovar naravno još svojedobno raspisali javni poziv svim arhitektima, projektantima da se jave sa idejnim rješenjima, odabrali po nama povjerenstvo na razini grada Vukovara najbolju varijantu tog rješenja koje simbolizira zapravo oboren zrakoplov i jedno krilo tog zrakoplova koji je pao na zemlju i ukopo se u zemlju, jedno krilo je ostalo zapravo stršati. Tako da je to osnovna poruka. Vukovar nije samo mjesto patnje i žrtve. Vukovar je mjesto ponosa, zajedništva, herojstva i upravo ovdje, na ovom mjestu, se podsjećamo na taj čin.
Vukovarsko-Srijemska županija 30. kolovoza raspisala je ponovljeni javni poziv za sufinanciranje programa i projekata udruga koje promiču poljoprivredu i ruralni prostor Vukovarsko-Srijemske županije za 2023. godinu, a korisnicima koji su ostvarili pravo na potporu dodijeljeni su ugovori ukupne vrijednosti 9000 eura. Na javni poziv prijavilo se 12 udruga, od kojih je 6 prošlo administrativnu provjeru i ostvarilo pravo na potporu. Svaka potpora znači dosta. Kao što je rekao župan, nisu to neke velike potpore, ali nama za promociju proizvoda, za promociju proizvođača, za promociju samog klastera uvijek puno znači. Super, super je stvar radi promocije, promidžbe. Što se više zna za nas, za našu aktivnost, već će biti potražnje suhog mesa, tako da svaka pomoć je dobro došla. Mislim da iz ovih projekata koji će nastati se sigurno mogu financirati neki sljedeći projekti, dakle ovo bi bio kao neka inicijalna sredstva za poticaj razvoja poljoprivrede i djelatnosti u poljoprivredi, ne samo financiranje direktne proizvodnje, nego ponavljam još jednom i financiranjem samih projektnih ideja. Turistička zajednica Vukovarsko-Srijemske županije nedavno je provela nagradni natječaj pod nazivom City Break Srijema i Slavonije, a Vinkovačka Meraja ugostila izložbu fotografija koje su sudjelovale u natječaju. Ljubitelji fotografiranja kroz 3 tjedna pokušali su svojim radovima prikazati kulturno-povijesne znamenitosti i tradiciju Vukovarsko-Srijemske županije, priču ili autentičan doživljaj manifestacija, aktivan odmor u prirodi ili ruralnom prostoru kroz fotografije pristigle na natječaj pod nazivom City Break Srijema i Slavonije u organizaciji Turističke zajednice Vukovarsko-Srijemske županije. Prijavilo se 23 sudionika, 90 fotografija. Fotografije su zaista posebne, prikazuju posebne dijelove naše županije i evo baš prilikom dana županije koji nam se i bliži, ovo je jedinstvena prilika da pokažemo ljepote Srijema i Slavonije. Za ovaj motiv sam se odlučila najviše zbog te oluje koja nas je zadesila, za koju nitko nije mogao ni pretpostaviti da će biti toliko jaka i ostavila je dosta značaja kod nas zbog svih događaja koji su se dogodili i stojalo je samo ono da je seljak u seljaka. Fotografija je nastala na Drabu u jezeru pored Vukovara, snimljena je fotoaparatom. Radi se o 50 ekspozicija po 20 sekundi koje su naknadno spajane i obrađivane da bi se dobila jedna ovakva fotografija. Vukovarsko-Srijemska županija bila je domaćin županima iz cijele Hrvatske, koji su u Vukovaru sudjelovali na sjednici izvršnog odbora Hrvatske zajednice županija. Govora je bilo i o kriterijima koje su određivali prilikom prijave projekata rekonstrukcije škola, kako bi se zadovoljili uvjeti odvijanja nastave u jednoj smjeni, te o kriterijima vezanim uz sportske školske dvorane. I zaključak je da ćemo izaći sa određen prijedlogom ponajprije u sastanku jednog povjerenstva ispred zajednice župana sa resornim ministrom, a nakon toga ići prema hrvatskoj vladi sa našim zahtjevima da ruralni dijelovi, dakle dijelovi koji imaju manji broj učenika, u kojima je veliko smanjenje broja učenika, nisu zadovoljni sa kriterijem isključivog broja učenika vezano za kriterije koje dvorane mogu i u kojem postotku dobiti sufinancirane od ministarstva. Polaganjem vijenaca kod središnjeg spomenika u Bogdanovcima obilježena je 32. obljetnica okupacije i stradanja civila i branitelja Bogdanovaca. Bogdanovci su osiguravali put prema Vukovaru, takozvani kukuruzni put, koji je bio žila kucavica grada Vukovara za vrijeme Domovinskog rata. Slom Bogdanovačke obrane označio je veliki udarac na obranu Vukovara i nagovijestio početak njegova kraja. Tijekom agresije i nakon okupacije ubijene su 130
33 osobe, od toga 89 mještana Bogdanovaca, a za 17 njih još uvijek se traga. Uz Bogdanovčane, članove obitelji poginulih i nestalih branitelja i civila te predstavnike općine, u znak sjećanja vijence su položila brojna izaslanstva. Bogdanovci su u jesen 1991. godine bili jedno od ključnih uporišta hrvatske obrane. Za srpske snage dugo vremena neprobojan bedem, uz koji je neraskidivo bio vezan i kukuruzni put. Jedina spona Vukovara s ostatkom Hrvatske. Najtužniji datum u Bogdanovcima, a i hrvatskoj povijesti. Niko to ne smije zaboraviti. Nitko. 133 žrtve, 89 mještana. Nažalost, i dalje 17 nestali. Vi koji su došli ovdje, uvijek sam se divio ljudima i osobama koji su došli iz Dalmacije, Bosne i Hercegovine, sa otoka. Ja sam nekako doživljavao da je moja dužnost biti tu, jer ja sam tu. U Domovinskom ratu branili smo Vukovar, Bogdanovce. Branili smo Republiku Hrvatsku. Stvarali smo naše institucije. Danas imamo samostalnu, suverenu, slobodnu, snažnu i sigurnu zemlju. U jutarnjim satima na državnoj cesti 55 na izlazu iz Vinkovaca prema Županji dogodila se prometna nesreća u kojoj je sudjelovao ministar obrane Mario Banožić. Ministar je upravljao osobnim vozilom koje se sudarilo s kombijem. U prometnoj nesreći je smrtno stradao vozač kombi vozila, a riječ je o 40-godišnjem muškarcu iz Privlake, vlasniku obrta za građevinske radove, iza kojeg su ostali supruga i dvoje maloljetne djece. Ministar obrane Mario Banožić je teže ozlijeđen u prometnoj nesreći, a liječnička pomoć mu je pružena u Općoj županijskoj bolnici Vinkovci, nakon čega je prevezen u KBC Osijek zbog teških ozljeda glave. Zamjenik ravnatelja KBC Osijek Krunoslav Šego upozorio da se Banožićevo stanje može naglo poboljšati. U ovom trenutku je bolesnik u takvom stanju da se on zapravo uopće ne sjeća događaja, a osim toga stanje svijesti nije puno stanje svijesti, tako da u ovom trenutku on to ne zna. Zamjenica županijskog državnog odvjetnika Biljana Luborić izašla je pred medije te je podijelila informacije o nesreći. Prema do sada utvrđenom, vozač osobnog automobila, hrvatski državljanin, 44-godišnji, upravljajući osobnim automobilom, krećući se iz smjera Vinkovaca u smjeru Županje, na mjestu prometne nesreće je započeo pretjecanje teretnog vozila koje se kretalo ispred njega u istom smjeru. Prethodno ne provjerivši da to može učiniti na siguran način, imajući u vidu uvjete na cesti i vremenske prilike, i u tom trenutku došlo je do udara u drugo vozilo, odnosno kombi vozilo, koje se kretalo iz suprotnog smjera. Prema do sada utvrđenom, došlo je do smrtnog stradavanja vozača kombi vozila, koji je nakon provedenog očevida proveden u Vukovarsku bolnicu radi obavljanja obdukcije, a vozač osobnog automobila zadobio je teške tjelesne ozljede, prevežen je po djelatnicima hitne pomoći prvo u bolnicu u Vinkovce, a potom u bolnicu u Osijek. Tijekom očevida, naravno, naložili smo sve potrebne radnje koje su potrebne kako bi se prikupili svi podaci radi dodatnog razjašnjenja svih okolnosti, uzroka i nastanka ove prometne nesreće. Između ostalog, naravno, izuzeli smo krv i urin radi utvrđivanja prisutnosti alkohola. O tome još nemamo podatke. Za sada nemamo podatke o kojoj se brzini radi. Dakle, prema do sada utvrđenom je uzrok prometne nesreće, ovaj koji sam vam sada rekao,
rekla, ali naravno da će se tijekom postupka utvrditi i brzina kojom su se kretala oba vozila. Naravno, zato nam je potrebno vještačenje. Vještak je bio, uzeo je sve potrebne parametre i kroz daljnji tijek postupka će se utvrditi i brzina kretanja vozila. Oba vozača koja su sudjelovala u nesreći bila su vezana, a policija je razgovarala i s vozačem kamiona kojeg je Banožić preticao, ali detalje razgovora Luburić nije htjela otkrivati. U javnosti se obratio u 15:30 i predsjednik vlade Andrej Plenković. Na početku obraćanja izrazio je sućut obitelji poginulog vozača kombija Gorana Šarića, te je rekao kako će vlada snaći način kako da im pomogne. Nadalje, u svom obraćanju rekao je kako je ministar Banožić razriješen dužnosti, te da će na tu funkciju sada stupiti brigadni general Zdravko Jakob. Čuli ste okolnosti ove nesreće koja se jutros dogodila i izražavamo žaljenje, naravno i zabrinutost i za zdravstveno stanje ministra Banožića koji je u ovom trenutku hospitaliziran u KBC-u Osijek sa teškim tjelesnim ozljedama. Izrazili smo sućut obitelji gospodina Šarića putem gradonačelnika Vinkovaca koji je posjetio suprugu gospodina Šarića tijekom ranoga popodneva. U kontaktu smo sa suprugom ministra Banožića. U ovim okolnostima koje su zaista izvanredne zbog ove teške prometne nesreće, ja sam danas popodne razriješio ministra Marija Banožića dužnosti ministra obrane, te sam ovlastio državnog tajnika gospodina Zdravka Jakopa da obavlja sve poslove kao državni tajnik kako bi ministarstvo obrane funkcioniralo na najkvalitetniji mogući način. A u nastavku našeg programa, poštovani gledatelji, uobičajeno na kraju jednoga tjedna slijedi pregled najvažnijih vijesti.